Dinamo još jednom nije uspio u misiji Lige prvaka. Dobio lekciju od Ibrahimovića i društva iz Pariza. Mamić čvrsto uz Čačića. Neće biti smjene trenera. U 19 reprezentacija otvorila kvalifikacije za europsko prvenstvo. Kiš i Ivančić srušili Gruzice. Igor Štimac objavio utakmicu Vatrenih protiv selekcije prve HNL 14. studenog na Kantridi. CD Vita i dalje nemoćna u Euroligi. Efes ipak prejak za Maljkoviće u momčad, no ABA Liga za sad ide po planu. U 7. kolu regionalne SEHA Lige igrači Zagreb Croatia osiguranja poraženi su na gostovanju kod Metalurga Line Červara 33-26. Počeo je svjetski skijaški kup. Ivica Kostelić vrlo optimistično najavljuje novu sezonu. Čilić i Dodik pokazali vrlo dobru formu na ATP u Valenciji. Prema odluci Europske federacije vodenih sportova, Miho Bošković proglašen je najboljim vaterpolistom Europe. Peta uzastopna pobjeda Medvjeda. U susretu 15. kola EBE Lige slavili kod Linca i popeli se na treće mjesto. Vijest koja je pogodila cijeli svijet. Lance Armstrong ostao bez svih 7 naslova pobjednika Tour de France, odlučuje Međunarodni biciklistički savez.